Hvaljen Isus, dragi gledatelji, dobro večer, lijep pozdrav, evo, kratki šurt. Vidite naslov, lažni proroci, lažni apostoli. Kako ih ima danas, tako je bilo i prije. Cijelo vrijeme i dobro su opisani u Starom i Novom Zavjetu, znate. A lako ih je prepoznat. Pričaju, iskrivljavaju Boga, znate. Ne vjeruju sveto trojstvo, mnogi sekte su u pitanju, heretici. I onda se obruše često na apostola Pavla, to je zanimljivo. Stalno im smeta apostol Pavle, znate. Onda prodaju tamo neke priče da Pavle nije izabran među 12, jel? Kristovih apostola, neposrednih. I onda iskrivljavaju Božju volju. Znate, kad govore za Pavla da nije pravi apostol, onda iskrivljavaju Božju volju, znate. Ispada kao da je Bog pogriješio, pa ne može Bog pogriješiti. A piše i u Starom Zavjetu, bilo je lažni proroka, ponovit ću, a i u Novom Zavjetu piše da će se pojaviti mnogi lažni proroci, apostolima i danas koliko hoćete. Toliko, znači vjerujte katoličkoj crkvi, to je Kristova crkva, apostolska. Idite na svetu misu i pazite se, pogotovo kad počnu ti kršćani ruči, znate kršćani. Ako su kršćani, katolici, nego slijede Boga Isusa Krista. Onda ovi ti heretici napadaju katoličku crkvu, napadaju Pavla, napadaju kršćane, sve napadaju kao oni su u pravu, smiješno. Toliko pozdrav.